ovim lijepim povodom, a to je zapravo donacija ukrajinske knjige, ukrajinske literature, koju preuzimamo od, zahvaljujući veleposlanstvu Ukrajine u Republici Hrvatskoj i uz podršku Ministarstva kulture i medija koje nas uvijek prati i koje uvijek prati takve akcije. Već drugu godinu traje provedba projekta Prve dame Ukrajine gospođe Olene Zelenske, Ukrajinska knjiga za ukrajinsku djecu. Danas je ovaj dan kao jedan korak, kao jedno dio ovog projekta. Danas veleposlanstvo Ukrajine donira u okviru ovog projekta čitav niz knjiga, različitih knjiga na ukrajinskom jeziku,